Pozdrav svima. Evo, neki dan je izašla jedna nova aplikacija za iPad. Kao što vidite, znači to je Klik časopis. Neke pojedinosti, samo da kažem, ovako, znači, aplikacija je za sad besplatna. Ništa, nema nekakvih informacija koliko će u budućnosti koštati, da li će koštati. A i najčudnije, to jest najinteresantnije i najnejasnije je to što nigdje se ne vidi način na koji će se odvijati download novih izdanja i slično. Jer ova trenutna verzija, znači, iznosi nekakvih 500 megabajta, pa čisto me interesira baš kako će biti to u budućnosti kad će dolaziti nova izdanja. Da li će cijeli update biti novo izdanje ili će se negdje možda spremati i slično. Evo dakle da pokažem osnovne, znači, kontrole. Dolje imamo, znači, sve članke koji su u časopisu. Onda gore, znači, imamo opciju da imamo popis tih članka s lijeve strane. Imamo gumbić za povratak na naslovnicu. I tako, standardne stvari. Znači sad kako listamo kroz časopis, standardno lijevo desno. Kao što vidite, kad imate ovu strelicu za dole ili gore ili bilo gdje, znači možete pogledati što je dolje. Evo vidimo sadržaj. Evo tako, znači u svakom trenutku možemo skočiti na neki drugi dio. Evo na primjer, ajmo negdje gdje ima možda filmić kakav. Evo ajmo na primjer, da imamo najbolje iPad aplikacije, da imamo šta oni kažu o tome. Klik normalno stave sebe na prvo mjesto. Evo vidite, sad vidimo, scrollamo prema dole, imamo popis aplikacija. Dobro, idemo negdje na neki drugi. Ajmo na primjer neko djevojaka. Ajmo na primjer Renata Sopek. Evo vidimo Renatu Sopek, znači možemo ići gore dolje, vidimo strelice. A vidimo ovdje, znači piše film sa snimanja, dakle možemo pokrenuti film. Možemo ga naravno okrenuti. Evo sad vidite, znači, koji većini ovako iPad magazina, kad se, znači, okrene uređaj, raspored sadržaja se malo promijeni, znači, što je bilo i normalno. Evo vidite, znači, da tekst malo drugčije otiđe. Dobro. Evo ga. Sad, na primjer, ako se želimo vratiti na naslovnicu, samo stisnemo ovaj gumbić. Evo, vratili smo se na naslovnicu. Eto, to bi bilo to. Ako bude kakvih novosti vezano za ovaj magazin ili kad izađe Pokret otpora, sigurno ću napraviti neki filmić pa ćete biti informirani o svemu. Pozdrav!